Naš blaženik, kardinal Alojzije Stepinac, bio je itekako svjestan zla. Donosimo 2 molitve protiv zloga koje je on molio svakoga dana i preporučivao drugima. Molitva svetom Mihaelu Arkanđelu. Sveti Mihaele Arkanđele, brani nas u boju, protiv pakosti i zasjeda đavolskih budi nam zaklon. Neka mu zapovijedi Bog, ponizno molimo. Ti, vojvodo vojske nebeske, Sotonu i druge zle duhove, koji svijetom obilaze na propast duša, božanskom jakošću u pakao strovali. Amen. Molitva zaštite od zloga. Učinimo znak križa u ime Boga Oca. Učinimo znak križa u ime Boga Sina. Učinimo znak križa u ime Boga Duha Svetoga. Učinimo znak križa u ime Isusa Krista, jedinoga Gospodara i Spasitelja našega. Učinimo znak križa u ime preblažene Djevice Marije, njegove i naše majke. Zapovijedam ti, Sotono, i svaki oholi, lakomi i bludni duše, duše srdžbe, mržnje i svake zle volje, duše tjeskobe, straha, malodušnosti i očaja, duše laži, prijevare, zavisti i ljubomore i svakog drugog zla, da odstupiš od mene, od ove kuće, od moje obitelji, od ovog skupa, od ove zajednice, od moje župe, od moje biskupije, od moga naroda, od te i te ime osobe, od cijeloga svijeta i tako dalje, i dadeš mjesto Duhu Svetomu Utješitelju, križajući se križem na sve 4 strane. Evo križa Gospodnjega, bježite stranke protivnikove, pobjedio je lav iz plemena Judina, korijen Davidov, aleluja. I poljubi križ,